ljubav. Prva se ljubav baš kao u crtiću dogodit može još u vrtiću. Male su ljubavi, nekad od svih veće, nema ti veće od male sreće. Zaljubljeni iz vrtića, jako dugo se vole, ponekad strašno dugo, sve do male škole. Ja želim da me neko voli, čuvaj sanja i vodi na putovanja. Gladan sam, gladan, jadan, hi hi hi, ho ho ho. Ljepotica, lijepa guvica, prava poslastica. Ljepotica, lijepa guvica, budi moja zaručnica. Zaručnica, zaručnica. Sada moram poći, uskoro ću doći. Prijatelji, dragi, recite joj da se uda za me. Udajem se, prijatelji, udajem se. Jedan mavisac voli, kako da mu odolim. Jao, moram se sakriti. Ljepotice, gdje si, ljepotice, lijepa guvica, pobjegla mi poslastica. Već me neko vrijeme taj nemir muči. Ne spavam, ne idem, čak nit ne učim. Pred moćima mojim kad iskopim, pogledaj njih kao sladoled se topim. Srce je izgubilo ritam pa se dobro zanotuče. Kad sam pored nje, strašno mi je vruće. Dlanovi mi se znoje, noga mi se tresu, a ne mogu se sjetiti ni ime ni adresu. Ali nije to ništa, bez panike molim. Zaljubio sam se i eto sada ludo volim. Ode žaba, kora, keta, više ni šaš ne smeta.
Jer na nebu ima zvijezda koja sjaji samo za te. Jer na nebu ima anđel koji pazi samo na te. Jer u travi ima cvijeće koje miriše od sreće. Jer u šumi ptica ima koje mašu krilima. Jer u gori raste jela koja izreći ne bi smjela. Koliko me voliš ti, koliko te volim ja. Jer po moru brodić plovi, svojim prancem vale lomi. Jer nad rijekom mostić stoji, ispod sebe ribe broji. Jer u bajci živi vila koja izrekla bi svima. Koliko me voliš ti, koliko te volim ja. Odrasli kažu ljubav je teška, ja im kažem to je greška. Uvijek ću misliti da to nije tako jer ja volim vrlo lako. Kuku što daje jaje, psića što glasno laje, cvijet u travi, zvrt na jednoj glavi, baku sa štapom, djeda sa kapom. Eto, tako voljeti je vrlo lako. Dobar dan, doktorice, pomozite mojem sinu. Dobar dan, a što mu je? Jedinice imam sve, to je zbog učiteljice. U školi je strava, kovala mi je glava. Sine, ne budali je mu kola daska fali. Dođi ovdje, otvori usta, reci. Što mi je jadan ja? Daj da čujem pluća. Srce malo čudno kuca. Dijagnozu molim, kakva drama jao nama. Nije grlo, di bronhitis, dečko ima zaljubiti, zato nema lijeka, nijedna apoteka. Kakva je to bolest, to ću li ostati živ? Sine, od toga se ne gine. Liječi se ovako. Curici jednoj školsku torbu ponesi i pokraj torbe bombon ostavi. Vidjet će da si kavari pravi. Mogu sami iz 4. A. Nego šta? I mogu je staviti pismo iz poteke, valjda ga neću izgubiti. A mogu li je i poljubiti? Ha, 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 ha. A sad i ja vidim da tu nema greške. Moj sin boluje od ljubavi teške. I neka se zna, od iste sam bolesti bolovao i ja. I jel se i učiteljica zaljubila? A pa sigurno je barem jednu glavu izgubila. A pa doviđenja, doktorice! Doviđenja! I ne zaboravi Sanji kupiti cvijeće i ružu. Bož! Ljubav